Siromah i bogataš. U prastara vremena, kada je još Bog po zemlji hodao, desi se jednom te ga sustala od umora zatekla noć prije nego li je znao gdje će na konak. Kraj puta kojim prolazaše stajahu dvije kuće, jedna naspram drugoj, jedna velika i lijepa, druga malena i sirotinska. Velika bijaše nekog bogataša, mala nekog siromaha. Bogatome neće biti muke, pomisli Bog, noći ću kod njega. Kad je bogataš čuo da netko kuca, otvori prozor i zapita tuđinca šta želi. Molim, mogu li u vas noćiti? Bogataš omjeri putnika od glave do pete, pa kako je bio priprosto obučen i na izgled bez mnogo novca u džepu, zavrti glavom i promrsi kroz zube. Ne mogu vas primiti, sobe su mi pune svakakvih stvari, pa kad bih svakome dao da noći, tko mi pokuca na vrata, spao bih na prosjački štap, potražite drugdje. I zatvori prozor, a Bog ostane na polju. Bog mu okrene leđa i pođe k maloj kućici. Jedva pokuca i već siromah otvori vratašca i zamoli putnika da uđe. Noćite u mene, ponudi mu siromah, mrak je, večeras i onako ne biste dalje. To se Bogu svidjelo i on uđe. Žena se siromahova s njime rukova, zaželi mu dobrodošlicu i reče neka se smjesti kako god kod njih može i nek se zadovolji s onim što imaju. Oni da nemaju mnogo, ali što imaju, daju od srca. Zatim pristavi krumpir na vatru i dok se vario krumpir, pomuze kozu da usto bude malo mlijeka. Kad je sto bio prostrt, sjedne Bog i s njima večera. Tamu loša hrana prijala, jer kraj njega bijahu zadovoljna lica. Pošto su se najeli, a bilo je već i vrijeme počinku, žena kriomice zovnu muža pa mu rekne: slušaj, dragi, mi ćemo sebi noćas prostrijeti stelju da taj jadni putnik može leći u našu postelju i počinuti. Vazdan je hodao, pa će biti i umoran. Drage volje, ponudit ću mu, odgovori muž, te pođe strancu i zamoli ga, ako želi, da legne u njihov krevet i da se odmori. Bog ne htjede tim starim ljudima uzeti njihov ležaj, ali oni ne popustiše dokle god on ne pristade i leže u njihovu postelju. Sebi prostriješe supruzi na podu. Ujutro ustanu njih dvoje, još prije svanuća, iskuhaju gostu doručak, kakav mogahu. Kad granu sunce i zasja kroz prozorčić, ustade i Bog, te opet s njima založi, a onda htjede svojim putem. Stojeći već na vratima, okrenu se i reče: budući da ste tako milosrdni i pobožni, zaželite sebi troje da vam ispunim. Šta da drugo zaželim, odgovori siromah, već vječno blaženstvo i da nas dvoje dok živimo budemo zdravi i da imamo svagdanji kruh. Treće ne bih znao šta da zaželim. Ne bi li htio novu kuću umjesto stare, zapita ga Bog. O da, prihvati čovjek, ako mogu još i to imati, bilo bi mi doista milo. Na to Bog ispuni njihove želje, pretvori im staru kuću u novu, blagoslovi ih još jedanput i otiđe. Sunce već bijaše visoko odskočilo kad je bogataš ustao. Proviri kroz prozor i opazi u susjedstvu novu urednu kuću, a krov joj od crvena crijepa, i to na mjestu gdje prije stajaše stara koliba. Razrogači oči te zovnu ženu. Kaži mi šta se dogodilo. Sinoć tamo još stara jadna koliba, a danas eto lijepa nova kuća. Otiđi tamo da čuješ kako se to zbilo. Žena otiđe i ispita siromaha, a on joj ispripovjedi čitav događaj. Sinoć stigao neki putnik i tražio da konakuje, a danas nam pri odlasku ispunio tri želje. Vječno blaženstvo, zdravlje u ovome životu i svagdanji kruh, te napokon lijepu novu kuću mjesto naše stare kolibe. Bogataševa se žena požuri natrag i ispriča svome mužu šta se sve desilo.
Ja bih se razderao i slomio, plane bogataš, da sam to znao. Taj je tuđin prije toga bio ovdje i htio noćiti, no ja mu nisam dao. Pohiti, savjetuje ga žena. Uzjaši na konja, mogao bi čovjeka još stići, pa neka i tebi ispuni tri želje. Bogataš posluša taj savjet, požuri na svome konju i dostigne putnika. Govorio je glatko i slatko i napokon ga zamolio neka ne zamjeri što ga nije odmah primio, jer da je tražio ključ od kućnih vrata, a on međutim otišao, ako bi se istim putem vraćao, neka se svrati. Da, odgovori Bog, kad naiđem, navratit ću se. Tada bogataš zapita bi li i on smio troje zaželjeti, kao i njegov susjed. Boga upozori da to može učiniti, ali da ne bi bilo dobro za njega, pa je bolje da ništa ne zaželi. Bogataš objasni Bogu da bi on već nešto izabrao, što bi ga moglo usrećiti, kad bi samo znao da će se i ispuniti. Idi kući i tvoje će se tri želje ispuniti. Sad je bogataš imao što je tražio. Odjaše kući i stane razmišljati, šta da zaželi. Kad je tako razmišljao i pustio uzde te konj počeo poskakivati, neprestano mu se remetile misli i nije ih mogao skupiti. Potapše konja po vratu i zapovjedi mu. Mir, Lizo! Kad se konj opet stao joguniti, razljuti se bogataš pa će nestrpljivo. Slomio vrat, da Bog da. Jedva je izgovorio te riječi, kad li se konj sruši mrtav na zemlju i ni makac. Kako je bogataš bio škrt, nije htio ostaviti sedla. Odreže ga, zametne se njime i pođe pješke dalje. Još imaš dvije želje, tješio je sam sebe, pa kako je išao polagano pješčanom pustarom, a sunce žestoko žeglo, dojadilo mu od žege strahovito. Osim toga, pritiskalo ga sedlo i još se nije pravo sjetio šta da zaželi. Da zaželim sva carstva i bogatstva ovog svijeta, govorio je sam sa sobom, opet će mi poslije svašta pasti na pamet. Ja to znam unaprijed. Udesit ću tako da mi ne preostane ništa što bih još poželio. Uzdahne. Oh, da sam bavarski seljak koji je također imao tri želje. No on je znao sebi pomoći. On je prvo zaželio mnogo piva, drugo toliko piva koliko bi mogao popiti i treće još jedno bure piva. Katkad mu se činilo da je pronašao šta žudi, no poslije mu se opet činilo da je premalo. Onda se sjeti kako li je sad lijepo njegovoj ženi što sjedi u svojoj hladnoj sobi i uživa. To ga razljuti pa nehotice promrmlja. Želio bih da sjedi na sedlu pa da ne može sići, mjesto da ga ja teglim na leđima. Tek što je izgovorio posljednju riječ, kad li nesta sedla s njegovih leđa. Časkom osjeti da se i druga njegova želja ispunila. Sad ga istom spopade vrućina, stane trčati da što prije stigne kući i da bude sam u svojoj sobici pa da tamo razmisli nešto veliko kao posljednju želju. Ah, kad stiže kući i otvori vrata, a ono nasred sobe njegova žena, sjedi na sedlu, ne može da siđe, već kuka i jauče. Umiri se, ljutito će čovjek, zaželjet ću ti sva bogatstva svijeta, samo sjedi. Šta će mi sva bogatstva svijeta, tupane, stane žena psovati, kad se ne mogu maknuti sa sedla. Ti si me svojom željom prikovao za sedlo, moraš mi sada pomoći da opet siđem. Htio ne htio, muž mora da i treću želju izreći da mu se žena oslobodi sedla i da siđe. I želja se naskoro ispuni. Od svega bogataš nije ništa drugo imao doli srdžbe, truda, pogrda i propalog konja. Siromasi su živjeli zadovoljno, tiho i pobožno, sve do svoga sretnoga svršetka.